Kritična masa okuplja se sa svih strana. Hoće li se nakon 20 godina nadmudrivanja napokon promijeniti ime Zagrebačkog trga nazvanog prema zločinačkom maršalu? Mladi umjetnici u raljama prošlosti. Neki žele iskoračiti iz nje, drugi je žele oživotvoriti. Ekipa HRT-a na Australskom danu u Zagrebu. Uz australske kekse, klokane i Joa Šimunića razgovaralo se i o novim hrvatskim iseljenicima u Australiju. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sliku Hrvatske. Jedan od najljepših zagrebačkih trgova, trg na kojem je Hrvatsko narodno kazalište, još uvijek se zove Trg maršala Tita. Godinama traju razne inicijative da se ime promijeni, no pomaka nema. Za promjenu imena sada se okuplja nova kritična masa. Sveučilišni, kazališni ili trg anonimnog umjetnika. Protivnici imena maršala Tita drže da je bilo koja opcija bolja od postojeće. To su jasno i glasno izrazili već 6. put. Tko je bio Josip Broz Tito? Veliki državnik ili zločinac? Deklaracije Hrvatskog sabora i Europske komisije jasno osuđuju režim na čelu kojeg je bio. Političari, međutim, svih ovih 20 godina licitiraju s ovom temom. Kako se mogu oni i na vlasti danas zanositi čovjekom koji se sve češće nalazi na popisima povijesnih računica u društvu Hitlera, Staljina, Pol Pota, Čaušeska i sličnih satrapa? Promjena imena maršala Tita godinama se stavlja pod tepih. Podsjećamo da je još 1994. u Skupštini grada Zagreba donesena odluka o promjeni imena. Odluku je tada navodno zaustavio tadašnji predsjednik Tuđman. Ne čudi stoga da je i javnost podijeljena. No mnogi bi radije vidjeli da se Titovo ime, i to još s predznakom maršal, ukloni s ovoga trga. Građanska inicijativa Krug za trg to je i zatražila prije nekoliko godina. Njihov zahtjev podržalo je i 500 uglednih građana. Skupštini grada Zagreba podnijeli su čak 13 zahtjeva za preimenovanje trga, no prijedlog je krajem prošle godine jednoglasno odbijen. Na posljednjem prosvjedu inicijativi za preimenovanje trga pridružio se Hrvatski Helsinški odbor. Ističu da treba suzbiti sve tragove diktature koji su uništili živote hrvatskih naraštaja. Oni moraju poslati jasnu poruku odustajanja od samih natruha te bolesne ideologije. Jedan od preduvjeta toga je i zalaganje i uklanjanje Titovog imena sa svih javnih površina u Hrvatskoj. Hrvatska neće biti slobodna i svoja dok se ovaj posao ne obavi. Koliko god to našem predsjedniku, premijeru, te vrlo utjecajnom dijelu političke elite bilo neugodno. A preksinoć su ovi dečki koji nose table na kojoj piše Trg anonimnog umjetnika promijenili i tablu tamo dole i tamo dole. Hvala vam. I anđeo vam svaki potez platio. Likovno-umjetnička grupa ABS također se zauzima za preimenovanje trga. Budući da se odgovorni godinama oglušuju na traženje građana da to učine, ABS-ovci su postojeće ime na ploči prekrili novim, nazvavši trg imenom anonimnog umjetnika. Učinili su to pod okriljem noći, pa su se odgovorni danima pitali tko je to učinio i počeli razmišljati o postavljanju nadzornih kamera. No autori su zapravo ostavili svoj potpis, okvir s hrvatskim kvadratima, kojem grupa ABS unatrag posljednje 4 godine uokviruje gotovo svaki svoj rad. Kako i sami ističu, njihov je cilj da reagiraju na aktualne društvene pojave, komentiraju ih i kritiziraju. U studiju pozdravljam Ivana Skvrca iz grupe ABS. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Je li ova vaša akcija politička ili umjetnička? I politička i umjetnička. Razjasnite malo, jedno i drugo. Političke prakse i umjetničke prakse zapravo se ne razlikuju u svojim morfološkim determinantama, već po ciljima, očekivanjima i efektima svoga djelovanja. Grupa ABS je iskoristila pojam anonimni umjetnik, odnosno praksu Gorana Trbuljaka, konstrukciju njegovog identiteta kao anonimnog umjetnika kao smislenu bazu s kojom je željela pojasniti svoju sadašnju poziciju u svom aktualnom društvenom historijskom trenutku. Dakle, trg anonimnog umjetnika ima svoju priču, znači postoji taj anonimni umjetnik i vi se zalažete upravo za to ime. Neko drugo ime vam ne dolazi u obzir ili na koji način ste to odabrali? Trg anonimnog umjetnika smo napravili iz više razloga. Znači, jedan od razloga je taj što osoba Goran Trbuljak, znači jedan od ključnih umjetnika ne samo našeg društvenog okruženja, već možemo reći u zapadnoevropskom kontekstu,
na područjima gdje je djelovao, a to je prostor jugoistočne Europe, nikad nije zadobio svoju institucionalnu poziciju u kontekstu umjetnosti. Zbog toga smatramo da ovo područje koje Miško Šovaković proziva nemogućim istorijama još uvijek se nije dovršilo. I smatramo da bi bilo od krucijalnog značaja da se taj proces institucionalizacije alternativnih umjetničkih praksi napokon dovrši. Kvadrati kao okvir na ploči. Je li bi trebalo možda sve ploče na pročeljima uokviriti sa hrvatskim kvadratima? To nije naše područje djelovanja. Naše područje djelovanja je umjetnost. Umjetnost se bavi kolažiranjem, citiranjem, preuzimanjem artefakata iz društvenog okružja i zatim ih transfiguriramo u umjetničko djelovanje. Tako da nas ne zanima politika u tom smislu riječi, ali koristimo politiku kao oblik umjetnosti, oblik djelovanja da bi bili uopće vidljivi u društvu. Iz tog razloga smo iskoristili ovaj skup, politički skup, da bi uopće bili mogli doći u polje vidljivoga u našoj društvenosti. Jer činjenica je da naprosto naša djelatnost i naša struka nije uopće vidljiva u društvu i društvenosti. Te da bi bili vidljivi moramo koristiti već postojeće obrazce koji su vidljivi u društvu. Vi ste bili na tom spomenutom skupu, sad ste sami rekli, i Ivan Zvonimir Čičak iz HHO-a vas je posebno pozdravio i zahvalio vam. Kako komentirate da se HHO prvi put stavio na stranu jedne građanske inicijative? Nakon što nas je gospodin Čičak pohvalio, bili smo iznenađeni, jer nam nije bilo jasno njegov razlog zbog čega je baš nas trojicu pohvalio i našu inicijativu kojom smo 2 dana prije navedenog skupa promijenili naziv. Međutim, nakon skupa gospodin Čičak je sam pošao promijeniti naziv skupa, tako da ne znamo koji je razlog njegove pohvale. Da li možda u nekim njegovim skrivenim nakanama da i sam promijeni ili ne znam. Kada govorite o promjeni imena sad ovog specifičnog trga, kakvi bi trebali biti zapravo kriteriji? Naime, to je jako posjećen trg. Kako bi inače trebalo pristupiti tomu kako nazvati koje mjesto, pogotovo kada ono od povijesne važnosti izrazito lijepo i znamenitost nekog grada? Sami ste rekli sada jedan termin povijesna važnost. Znači, naše društvo se konstituira po kriteriju povijesti, kao nekakve objektivne naučne struke, discipline, koja zapravo i nije takva. Jer zapravo malo bolje ako gledamo, povijest nije ono što je skup nekakvih pozitivnih činjenica ili vrijednosti, već je povijest jedna konstrukcija koja se uvijek obavezno konstruira sa obavezatnim isključivanjem anomalija. U našoj epohi vidimo da te anomalije zbog brzog intenziteta i promjena mnogih ideoloških obrazaca i različitih ideoloških vrijednosti, ta smjena uvijek izgleda nekako agresivno i brutalno, da se tako izrazim. Međutim, ako gledamo sama povijest od naših uzora, pod navodnicima da se izrazimo, antičke Grčke, se uvijek bazirala na obaveznom isključivanju anomalija. Da li je ta anomalija žensko tijelo? Da li je ta anomalija nekakva etnička manjina? Da li je ta anomalija određena politička grupacija? Ali anomalija nikad nije ulazila u službene matrice oficijelne politike i strukture moći. Vratimo se još jedanput na kriterije u ovom užem smislu riječi. Dakle, ja se slažem s vama i potpisujem sve što ste izrekli, međutim, postoji nešto što se zove praksa. Ajmo se odmaknuti od Tita i o tome razglabati je li, nije li, kako je i što je, nego ajmo govoriti isključivo o trgu. Što ga čini trgom? Dakle, vidimo da je praksa i u svijetu, pa i u Hrvatskoj, da ono što čini trg trgom, bio to sada Ban Josip Jelačić ili je to Ante Starčević ili kralj Tomislav, da mu onda to da i ime. Ne bi li bilo logično da sukladno tomu Hrvatsko narodno kazalište bude ono koje obilježava taj trg i na osnovu toga se zove kazališni trg? Ne znam. Da morate pitati pozicije moći koje definiraju. Međutim, taj trg se nije zvao trg maršala Tita prije. Znate kako se zvao prije toga? Nekoliko imena je bilo, ali možete podsjetiti gledatelje kako je se zvao. Ako se ne varam, zvao se po i bivšem jugoslavenskom kralju. Dobro. Mislim da se ta činjenica olako prešućuje kada se govori o nekakvom kontinuitetu ili nekakvom diskontinuitetu u posljednjih 100 godina. Bi li vama kao umjetniku bilo prihvatljivo da se on zove kazališni trg s obzirom na ove konotacije koje sam spomenula i s obzirom da je kazalište umjetnost? Ovdje se radi zapravo o klasnoj borbi. Tko će biti vidljivi, čija će ideologija biti vidljivija, odnosno hegemona nad drugom. Iz naše pozicije zatomljenog anonimnog autora, odnosno anonimnog umjetnika, mislimo da bi bilo krajnje korektno da se taj trg nazove anonimni umjetnik. S obzirom da je on u suprotnosti sa svime onim što je sadašnje ime predstavlja. S obzirom na to da se
Sama grupa penzioner Tihomir Šimičić, čiji su bili članovi Goran Trbuljak i Braco Dimitrijević, su se već na historijski način koji njima adekvatan obračunali sa imenom Josip Broza Tita prije 40 godina. Međutim, čini mi se da se kod nas to olako prešućuje, pa evo i novinar Novog lista koji je pisao reportažu o tome da je anonimac zamijenio maršala Tita, nije u sintagmi anonimni umjetnik uopće prepoznao Gorana Trbuljaka i uopće potpis karakterističan za novu umjetničku praksu, znači za umjetničku praksu iz kasnih 60-ih, 70-ih godina 20. stoljeća. Ako je jedan od bitnih dijelova našeg umjetničkog i kulturnog nasljeđa općenito. Gospodine Skvrce, hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala što ste nas pozvali. Ostajemo uz ovu temu i uz umjetnost. Ova emisija koja se obraća publici diljem svijeta u fokus stavlja Hrvatsku, njezin identitet i opstojnost, a to su i umjetničke i dizajnerske teme iz tog ili suprotnog ugla. U Zagrebu traje izložba čija je tema nova narodno-oslobodilačka borba. U studiju pozdravljam autora Ivana Fiolića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Evo, naziv vaše izložbe čuli smo Neo-NOB. Ona se predstavlja u privatnoj galeriji Laoba. Zašto Neo-NOB? Što je zapravo značenje toga? Jer zapravo mnogi bi mogli pomisliti da je riječ o Domovinskom ratu, s obzirom na to da imate dva ova heroja koji imaju usmjerene puške i rotiraju se u stilu Elvisa Presleya u sredini cijele izložbe. Pa ja zapravo mislim da bi uz ta dva heroja, Ramba i Komandosa, Domovinski rat puno brže završio. Ili bi mogli snimati filmove o hrvatsku varijantu Ramba ili hrvatsku varijantu Komandosa. Mislim da bi bili gledani. A zapravo Neo-NOB je nekakva, ne bi trebala biti izložba lokalnog karaktera ili sam ja na taj način koncipirao. Zapravo se radi o narodno-oslobodilačkoj borbi na planetarno. Dakle, ja mislim zapravo da smo mi planetarno ugroženi od nekih pojedinaca koji su na vrhu nekakvih struktura koji određuju način na koji mi živimo. Dakle, ja pozivam sve narode ovog svijeta da se udruže u borbi protiv presije u kojoj živimo. Još veću pozornost svih posjetitelja zapravo plijeni Tito, skulptura koja je zapravo vaša, ali ovi gledatelji, posjetitelji ne mogu baš odmah možda uočiti da je vaše autorsko djelo. Pretpostavljam da ih aludira na Augustinčićevo. Pa evo možda za uvod nekoliko riječi o tome. Vrlo poznati spomenik Josipu Brozu Titu u Kumrovcu, rad velikog kipara Antuna Augustinčića, poznat je prije svega zbog lika kojeg prikazuje. Dokaz tome je i činjenica da su nepoznati vandali jedne noći prije nekoliko godina kipu odrubili, odnosno raznijeli glavu. Nakon toga je kip morao ići na restauraciju u Zagreb, a za to vrijeme je konceptualni umjetnik Dalibor Martinis iskoristio priliku za svojih 5 minuta slave i popeo se na prazno postolje glumeći povijesnu ličnost, što je neka vrsta podrške Josipu Brozu. Dominantni kip na vašoj izložbi, kao što smo rekli, je baš taj isti Augustinčićev kip, ali s glavom njegove supruge Jovanke. Znači li to da podržavate ovaj vandalski čin, da se Titu skine glava i da ju treba zamijeniti u ovom vašem slučaju glavom supruge? Znamo da su već i Rimljani, kad bi došlo do promjene vlasti, samo na kipovima mijenjali glave. Pa Rimljani su bili praktičari, zato jesu osvojili svijet, kao danas neki. Zapravo ne podržavam vandale koji razvaljuju spomenike. I to je zapravo i bio početak i razlog zbog kojeg sam ja napravio ovu izložbu. Zapravo se radi o sljedećem, da su 7 radova koje su jedan dio moje izložbe posveta palim skulpturama u zadnjih 20 godina nove Hrvatske. Jer se radi upravo o tome da smo u zadnjih 22 godine uspjeli preko 2500 skulptura i oko 3000 spomenika nastalih u prošlom sistemu uništiti. A radi se zapravo, zanimljivo je to da su to radili hrvatski umjetnici. Kad bi gledali iz nekakve perspektive budućnosti za 50-100 godina, na današnji trenutak, mi zapravo nemamo 50 godina vlastitog stvaranja. Došlo je do golemog rupe i zaborava u povijesti, već sada. I to je zapravo bio nekakav moment na koji sam ja reagirao i digao spomenike palim spomenicima. A Boško Buha kao crvena buha? Pa dobro, to je jedan ovako možda duhoviti portret Boška Buhe, koji se zove Buha, ili mu je to zapravo bio nadimak, jer je vjerojatno bio mali, pa ono kao Buha, vidi ga.
Zapravo se nekako vežem na simbol života egipatske umjetnosti, koja je usput isto tako bila propagandna. I 3000 godina je trajala u identičnom formatu. Danas gledamo na to kao na umjetnost. Zašto na zadnjih 50 godina nismo gledali kao na umjetnost? Radi se o spomenicima koji su usput zapravo skoro i jedini dokument povijesti. Vaš prevrnuti jugo mene jako podsjeća na onog crvenog fiću koji je od strane JNA sa tenkom zgnječen, zdrobljen. Pa vidite, zapravo su sve skulpture nekakvi citati iz povijesti umjetnosti. Tako, da završim sa Titom. To je replika Augustinčićeve skulpture koja je najpoznatija skulptura s ovih prostora. Mislim, Tito je toliko puta citiran, portretiran da je zapravo bio kliše još jednom to napraviti. Ja sam to napravio, međutim sa glavom njegove posljednje supruge. I zapravo sam dobio Tita koji to nije. Ili sam dobio Jovanku koja to nije. Kada govorite o tome da je šteta što je uništeno gotovo 3000 kipova za vrijeme ovih 22 godine Hrvatske, ne mislite li da su kipovi koji su političkog ili nekakvog takvog sadržaja zapravo poput plakata koji se skidaju kada prođu izbori? Pa tako nemamo recimo kipove Hitlera koji je negativan lik u povijesti. Zato sam spomenuo Egipat. To su političke skulpture. To je propaganda elite koja je bila na vlasti. Zašto to gledamo kao da je umjetnost? Shvatila sam ja vaše spominjanje Egipta, međutim vremensko određenje i odmak, da, i različita civilizacija. Mađari nisu uništili svoju spomeničku plastiku prošlog sistema. Oni sad imaju 10.000 skulptura u jednom parku, naplaćuju ulaz i za 100 godina mogu reći, gledajte, mi smo ipak imali stvarno talentirane ljude koji su svjedočili povijest. Mislim, gledajte, danas umjetnost spomenička je isto tako propagandna. I režimska, ne? Da ste sada slučajno u jednoj njemačkoj emisiji, da sam njemačka novinarka, vi biste podržavali, odnosno kritizirali rušenje spomenika Hitlera, jer su i to bili zapravo kipovi i dijela njemačkih umjetnika. Pa zapravo Hitler je imao jednu potpuno drugačiju ideju od Tita, ne? Oni su bili suprotne ličnosti. Lenjina, Staljina, bilo koga. Pa, mislim, možemo spomenuti i Napoleona, ne? Zašto je on pozitivna ličnost u povijesti? Znači, ipak biste radili distinkciju. Neke biste otklonili i neke biste ostavili. Apsolutno. Mislim, Hitler nije bio normalan. Mislim, Tito je bio nevjerovatna ličnost u povijesti Hrvatske i ovih prostora. Mislim, on je svakako imao i negativni strana, naravno, kao i svi mi. Kao i svaki političar. Vjerojatno i Tuđman ima svoju negativnu stranu. Da, zapravo vas to nisam pitala u odnosu da ocijenite ili okvalificirate Tita, nego u kontekstu upravo vašeg spomenutog Egipta. Dakle, bilo što je bilo, ako je povijesno, ako je umjetnost, bez obzira na propagandne svrhe, ne bi li trebalo sve sačuvati? Zapravo sam u tom smjeru htjela postaviti pitanje. Bez Bašćanske ploče mi ne možemo svjedočiti da Hrvati žive od stoljeća 7. Zapravo jedna od teza koje sam ja povukao i s kojima branim svoj stav u ovoj izložbi, zapravo je da je postojala jedna ista ili slična ploča već stoljeća 5. Ali stoljeća 7. su je razbili jer im se nije svidjelo, pa su napisali novu. Mislim, nema dokaza, ne? Dokaz je od stoljeća 7. I ja zapravo mislim da je to isto tako nekakav pamflet koji je dogovor nekakvih moćnika koji su odredili, od sada ćete vi svi tu barbari ćete se zvati Hrvati i eto nas i danas, ne? Da, bili ste mi koncizni u razgovoru, jedino mi odskače malo izdvajanje određenih političkih ili povijesnih likova iz ove vaše teze da bi se sve trebalo sačuvati, ali inače, evo, ja mislim da smo razjasnili cijelu. Zapravo ja mislim da bi se trebalo čuvati ako je već napravljeno. Mislim... Ipak i Hitlera. Pa i njega. Mislim, zašto treba i negativne stvari micati kao da ne postoje? Postoje, ne? Isto kao što postoji činjenica da smo mi živjeli u komunizmu ili, ne znam, neki alkoholičar si vjerojatno mora priznati da je alkoholičar da bi prestao biti alkoholičar, ne? On to ne može negirati, ne? Mi ne možemo negirati neke stvari. To je zapravo idiotski, ne? I mi smo uspjeli, zapravo ja ne osuđujem narod koji je rušio vjerojatno te spomenike. Ja shvaćam gnjev prema nekakvom partizanu koji nas podsjeća na nešto, ne? Ali ne razumijem odgovorne ljude koji su to dopustili.
Gospodine Fioliću, hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala vama što ste me zvali. U Zagrebačkom zoološkom vrtu prošle subote održan Dan Australije. Osim upoznavanja sa australskim životinjama, za posjetitelje su pripremljene mnogobrojne zabavne aktivnosti poput informiranja o australskom nogometu, radionica za djecu i pečenja australskih kolačića. Mi smo tu prigodu iskoristili za razgovor s nekima od povratnika, među njima i nogometašom Joeom Šimonićem, a doznali smo i neke informacije o stipendijama koje nudi australsko veleposlanstvo. Sunčano vrijeme uvijek privlači posjetitelje u Zagrebački zoološki vrt. Uz uobičajenu ponudu ovoga su se puta mogli upoznati i s Australijom. Djevojčice je najviše razveselilo oslikavanje lica, a dječake australski nogomet. Dodavanje se radi tako da se izbija lopta iz ruke, dodaje se nogom, to je glavno dodavanje. Gol se daje samo nogom, isključivo nogom, a igrači se zaustavljaju tako da se ruše na pod. Igra je brza, dosta, dinamična, dosta, lopta može ići u bilo kojem smjeru, nazad, naprijed, nema zaustavljanja, pa znači vraćanja. U Hrvatskoj postoje 3 kluba, 2 u Zagrebu i 1 u Velikoj Gorici. Među aktivnim igračima mnogi su povratnici iz Australije, među njima i Krešimir Franić. Kada je imao samo 3 godine, obitelj se preselila u Adelaide. U Zagreb su se vratili prije 13 godina. Prilagodba je bila, na početku bila teška jer navikao sam na australski život i ta kultura, ali i jezik bi bilo malo problem na početku shvatiti i malo tečnije pričati sve to, ali prilagodba je tekla dobro jer sam ušao u srednju školu odmah i tako sam upoznao puno prijatelji. Radoslav Rod Pavlović 20 godina živio u Melbourneu. Kako kažu, u Australiju je otišao zbog avanturističkih i ekonomskih razloga, a vratio se prije 4 godine zbog sentimentalnih. Evo kako doživljava razlike između Hrvatske i Australije. Ona ima kulture koliko ima, ljudi se bave sportom, većina ljudi radi, imaju poslove, vikendom se nalaze na roštiljima i u principu to je to. A ovdje je život više usmjeren na neku kulturu, jer Hrvatska ima dugogodišnju neku kulturu za razliku od Australije, tako da mislim da je dosta drugačiji život po tom pitanju, ali opet vi možete sebi u Zagrebu napraviti Melbourne ili Sydney, a možete si i tamo napraviti Zagreb. Na predstavljanju australskog nogometa sudjelovala su i 3 Dinamovih igrača s Joeom Šimonićem na čelu. Rođen je u Canberri, koristi se svakom prilikom da posjeti obitelj. Hvala Bogu, idem najmanje jednom godišnju, tamo su mi roditelji, sestra, brat i idem, kad god imam priliku idem koliko god mogu. Za sad sam tu u Zagrebu i poslije imam namjer eventualno možda se vratiti u Australiju, ali sam namjer 2-3 put godišnje u Hrvatsku se vratiti za nešto poklop neki posao. U Australiju putuje i sve više Hrvata i to ponajprije radi stručnog usavršavanja. Australsko veleposlanstvo nudi stipendije u trajanju od 3 do 12 mjeseci. Ove godine stipendiju dobilo 6 hrvatskih studenata. Jako smo zadovoljni jer smo mogli osigurati toliko stipendija. To pokazuje kvalitetu hrvatskih studenata koji se prijavljuju. Nadamo se da ćemo za sljedeću godinu primiti još više molbi. Prijaviti se može do 30. lipnja ove godine. Svi zainteresirani trebaju se javiti australskom veleposlanstvu u Zagrebu. Osim novih znanja, studenti bi u Hrvatsku mogli ponijeti i recept za kolačiće Anzac, koji se tradicionalno peku za Dan Australije. Smišljene su za vrijeme Prvog svjetskog rata kad su žene u Australiji i Novom Zelandu pekli kekse koji su mogli preći dugi put do vojnika. Ime Anzac je skraćenica za Australian and New Zealand Army Corps, odnosno australsko-novozelandske vojne trupe. I jako su fine. Kako šećer dolazi na kraju, donosimo vam i recept za ove kekse. Sve što trebate učiniti je pomiješati brašno, kokosovo brašno, prašak za pecivo, zobene pahuljice i šećer. Zatim rastopite maslac i pomiješate ga s javorovim sirupom i malo kipuće vode. Sve umjesite, oblikujete i pečete 15 minuta. Za kraj malo glazbe. Za ovu emisiju Boris Ljubičić je odlučio ni manje ni više nego odsvirati Chopina. How to play Chopin, poster made for 200th anniversary of that great piano virtuoso. Poster is made for Clavis, Music Teachers Association. It is an international piano school in which professional teachers exchange experiences and teach piano playing. Designer presented their unusual way of teaching by playing on interior blinds or how designer can visualize playing Chopin's sonatas. By moving fingers on blinds, more or less light is passing by, and that is rhythmically shown in 100 images.
Some images repeat because some sequences in musical script are also repeated. Poster is rarely well accepted by school students and teachers because it develops their imagination in form of sound image which piano makes under their fingers. By the way, windows in their hall have exactly that type of blinds, so that is humorously explained too. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite i dalje uz program HRT-a i, dragi Hrvati u dalekome svijetu, nikako ne zaboravite. I vi ste slika Hrvatske. Bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.